Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. 90% Osječana pije vodu iz slavine. Rezultat je to ankete koja je provedena na netom zatvorenoj manifestaciji Osječki sajam na štandu tvrtke Vodovod Osijek, rečeno je na konferenciji za novinare. Direktor Osječkog vodovoda Ljubomir Novoselić najavio je kako će zbog problema s tvrdoćom vode usavršiti tehnologiju na način da izmiješaju bunarsku i dravsku vodu, te je posebno naglasio kako voda neće poskupjeti. Šetnjom Europskom avenijom stanovnici su srednjoškolskog đačkog doma obilježili svoj ekodan. Bila je to prilika predstavnicima svih učeničkih domova Slavonije i Baranje da saznaju nešto više o razdoblju secesije koja je tema ovogodišnjeg ekodana, a ponajviše o predvrtovima. No, osim iznošenja povijesnih činjenica, istaknuto je i sadašnje stanje, odnosno neodržavanje pojedinih vrtova. Regionalna razvojna agencija Slavonije i Baranje domaćin je međunarodne konferencije o budućim perspektivama za vinski sektor u Republici Hrvatskoj. Na konferenciji, čija je tema reforma organizacije tržišta vinskog sektora unutar Europske unije, koja na snagu stupa 1. kolovoza ove godine, predstavljeni su najnoviji momenti reforme o zajedničke organizacije tržišta vinskog sektora i prekogranične suradnje Italije, Slovenije, Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije i Hrvatske. Udruženje stanara grada Osijeka održat će izvještajnu skupštinu. Uz izvještaje bit će predloženi program rada za ovu godinu. U Domu športsko-ribolovnog društva Drava bit će proglašeni ponajbolji ulovi i športski ribolovci 9. tradicionalnog ribolovnog natjecanja Športskog ribolovnog saveza Osječko-baranjske županije. Društvo za zaštitu potrošača Slavonije i Baranje Potrošač održat će konferenciju za novinare na kojoj će prezentirati novu brošuru Vodič kroz zaštitu potrošača Slavonije i Baranje, savjetnik za potrošače, te na taj način obilježiti Svjetski dan prava potrošača. Prije podne sunčano, oblaci poslije podne. Glavne su karakteristike vremena danas u Osijeku s dnevnom temperaturom od 13 celzijevih stupnjeva, relativnom vlažnošću zraka 51% i tlakom 1015 hektopaskala. Za sutra meteorolozi najavljuju djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku s temperaturom između 14 i 19 celzijevih stupnjeva.